Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Evo, dragi slušatelji, još jednom u emisiju Fokusu Radija Presedan u sklopu projekta E-radio za drugu šansu. Govorili smo o odnosu medija i načinu praćenja zatvorskog sustava od strane različitih vrsta medija s naglaskom na tiskani medij, na medij u istočnoj Hrvatskoj, Glas Slavonije. Milan Bugarić gosti i nove naše emisije. Naravno, spomenit ćemo ponovno kako su o suradnji medija i zatvorskog sustava, kompletnog, kako to funkcionira, ali isto tako dotaknut ćemo se i nekih tema koje smo se u međuvremenu prisjetili. Milane, još jednom, evo, zapravo hvala još jednom što si se odazvao našu emisiju. Za početak, malo smo prije emisije pričali o situaciji koja se trenutno događa unatrag, evo, nešto više, nažalost, sada u godinu dana i ove COVID krize. Kako funkcionira zatvorski sustav u vrijeme COVID krize? Je li povećan broj onih koji su u zatvoru ili je možda smanjen broj? Uostalom, evo, nažalost, svi smo se susreli sa ovom situacijom i na neki način i svi smo dio vremena provodili zatvoreni, pa možemo vidjeti kako je ljudima u ćeliji i sada na temu toga kako smo mi funkcionirali proteklih godinu dana, odnosno 2-3 mjeseca kad je bio onaj strožiji lockdown. Pa pozdrav svim slušateljima. Što se tiče COVID krize, ajmo krenuti odmah sa jednim malo onako šaljivim tonom. To smo dobili odmah nakon jednog 15 dana onog tvrdog lockdowna prvog, znači 2020. godine. Zanimljiva je stvar da podosta ljudi koji su bili osuđeni na manje zatvorske kazne, primjerice do 6 mjeseci, su masovno počeli pisati preko odvjetnika zahtjeve da bi oni sad krenuli u služenje zatvorske kazne kad je već tvrdi lockdown. Znači, bio ti u zatvoru, bio ti kod kuće, sasvim ti je svejedno gdje ćeš biti. Ali naravno, naišli su na malu blokadu, nije mu dovoljen taj dio, pogotovo u onom tom dijelu od ožujka do lipnja 2020. godine. Dobro. Nakon toga smo se mi svi prilikli na i koronu i lockdown i ovaj drugi, tako da sad ide ono svojim prirodnim tijekom. Jel? Znači, situacija se normalizirala. Tako normalizirala se, da. Mislim, ja razumijem ljude, vrlo jednostavno, već ako ne mogu ići nigdje, onda bolje da budem u zatvoru da riješim tu kaznu. Jel? Pogotovo ako je neka više mjeseča kraća kazna. Ma, govorimo tu naravno o tim manjim kaznama. Jel? Dobro, ajde, evo, kad već si spomenuo manje kazne, tvoja iskustva, možda imaš i podatak baš iz ministarstva, iz policijske uprave, tko su najčešći počinitelji kaznenih djela? Jesu li to recidivisti, odnosno ponavljači kaznenih djela, ili oni koji to rade prvi put? Ima jako puno recidivista. I to je evidentan problem. To je evidentan problem u psihološkoj strukturi tih ljudi. Ajmo krenuti s onim najjednostavnijim, to su ponavljači, znači prometnih prekršaja. Imate osobu u nekoliko navrata, evo sad unazad u Slavoniji i Baranji, unazad mjesec dana, u tih 5 policijskih uprava koliko ih ima na ovom području, mi smo pisali o jedno 30 osoba koji su višestruki počinitelji prekršaja u prometu, koji nemaju položen vozački ispit, koji pijani sjedaju za upravljače svojih vozila i koje policija konstantno znači zaustavlja u prometu i nakon toga podnose prijavu. Inače, odmah da kažem, policija, to je vlada fama znači u javnosti, misle da policija ne radi svoj dio posla, kako ih ne može ukloniti sa ceste, oni nemaju nikakvog alata. Oni mogu privremeno uzeti automobil toj osobi, nakon toga sve ide na nadležni sud. On može zaplijeniti auto i sad te osobe koje u pravilu se svaki put dobivaju sve veću i veću kaznu, ili će platiti novčanu kaznu ili će ići u zatvor. Znači, u većini slučajeva ti ljudi ne žele platiti ili nemaju, ili su socijalni slučajevi, ne žele platiti ili ne mogu platiti kaznu i onda im ostaje naravno zatvor. E sad, tu dolazi do onog dijela da država ne želi
svaki put njih slati u zatvor da on svoju kaznu odradi na taj način, a u ostalom imamo problem da u zatvoru nema baš puno mjesta. Pretrpanost je u zatvorima. Da, to je objektivni problem. I dobro, jedna osoba koja počini prometni prekršaj, teži prometni prekršaj, završi u zatvoru, izađe iz njega i opet počini prometni prekršaj. Što nam to govori u našem kaznenom sustavu, odnosno osobi koja to radi? Pa to, znači, opet se vraćam na samog, na sud. O njemu ovisi, znači, šta s tim čovjekom. Ako je on evidentni prekršitelj, nešto treba napraviti. Znači, tu treba provesti psihijatrijsko vještačenje, jer to normalna osoba ne može napraviti. Ne može jednostavno. Znači, imaš problem sa jednostavno ni poštuješ zakon, ni poštuješ išta, nešto jednostavno treba napraviti s tobom. E sad, u konačnici nije ni taj zatvor rješenje, jer tu se svodi sve na praktički to je zatvor do 60 dana. Znači, ili će postupiti ako osoba ta jednostavno je van kontrole, pa će biti veća zatvorska kazna, pa će valjda tad promisliti da neće činiti te prekršaje. Misliš li da je to rješenje? Veća kazna? Ili da unutar zatvorskog sustava stvore se mogućnosti da ta osoba kada izađe iz njega ipak ne počini, ne ponovi to kazneno djelo? Ili je ipak izvan zatvora? Pa to ovisi sve o ljudima, jer koliko znam, podosta, pričao sam s tim ljudima, znači psihologa i psihijatra rade u zatvorskom sustavu i po mojem mom iskustvu ti ljudi stvarno pošteno odrade svoj dio posla. E sad, neko jednostavno ne može se promijeniti. Ne može se promijeniti, imamo osobu ovdje koja je preko 1000 puta su ga uvatili, znači da vozi, nema položen vozački ispit. Znači, iz dana u dan. I sad on mijenja, naravno, mijenja krame od auta, kupuje auto po 500-600 kuna i vozi ga. I dalje počinje kazneno djelo, i dalje završava u zatvoru, izlazi iz zatvora. Pa do sad je, konkretno ta osoba iz Semeljaca je do sad preko 2 godine bila u zatvoru. Ukupno, a sa tim zatvorom je praktički kupo plaću kaznu. Jer jednostavno novčano kad je bilo nije se moglo. Inače, prije je bilo 500 kuna dan. Dobro. Znači 500 kuna dan, to je bilo prije. I sad danas... ne dati se platiti, primjerice kazna 1000 kuna, jednostavno nemaš, dobro, 2 dana u zatvoru, malo odspavam, vježbam, obično svi ljudi vježbaju u zatvoru, Da. A sad je 50 kuna. Aha, ne isplati se toliko. Pa toliko baš i ne, jel? Dobro, spomenuli smo prometne počinitelje, recidiviste, ali postoje oni takozvani profesionalni lopovi koji također počinju višestruko počinjenje krađa, također ulaze u zatvorski sustav, izlaze iz zatvorskog sustava, što se događa s njima, je li postoji određen broj ljudi koji nakon počinjenja kaznenog djela ili višestrukog počinjenja djela krađe ipak kaže, neću više. Ima, naravno da ima. Naravno da ima i ima u velikom broju. Znači, kada bi gledali otprilike postotak, što sam tražio neke statistike iz Ureda za probaciju baš za taj dio, znači negdje 80-90% ljudi nikad više se ne pojavljuje u evidencijama policije i u konačnici u onom dijelu što sam rekao u prethodnoj emisiji, policija, državno odvjetništvo, sud i dalje, jel? Znači praktički onaj ko odradi svoju kaznu, ukoliko ga ima naravno i komunikaciju sa psiholozima i sa svim ostalim društvenim radnicima koji su u zatvoru, više ne ponavlja i vraća se normalno životu. Ima i oni koji otvoreno i pričaju o tome. Da. Znači, bilo je ljudi, par puta smo mi isto pisali o tome, iskustvima ljudi koji su prošli kroz zatvorski sustav i kojima naravno ne pada na pamet. Ali ne da se ne stidi, nego jednostavno pokušava svoju priču upotrijebiti kao, ajmo neći, neko ne primjer da neko drugi ne počini tako nešto. Da. I tu se sve naravno uključuje od problema u životu, od odgoja, od životne situacije koja je dovela do toga, jel? Pa evo, sad si spomenuo, jesi li si ikad pitao, odnosno sigurno si pratio i pisao, odnosno pisali novinari u Glasu Slavonije, zašto je netko počinio kazneno djelo, koja je pozadina te priče? Ajmo ovako, mali broj ljudi se odlučuje to zbog životne situacije u kojem jednostavno došli su do ruba pa nemaju novaca, pa će to jednostavno
nekim nekom pljačkom, prijevarom ili krađom znači, doći. Znači ipak je to u postotku manji broj ljudi. Vrlo mali, tako, da. Vrlo mali. To je jednostavno ono krimigeno ponašanje koje nije samo do zatvorskog sustava, nego su to trebali odraditi znači, od roditelja, od škole, od svih ostalih službi, prepoznati prije uopće nego li bi došlo znači, do počinjenja kaznenog djela. I ovo, tu je itekako bitan taj dio prije, jel? Prevencija. Prepozna prevencija, da. Znači, u biti ne možemo reći kako je loša imovinska obiteljska situacija glavni generator kriminalnih radnji. U malom, ono što smo mi, znači ono što sam ja konkretno pratio kao novinar, u jako malom broju slučajeva. Dobro, ajde, recimo, kažu da su najzanimljiviji zatvorenici ovi popularni poznati političari, tako. Sigurno i to pratiš i pratili ste, pa evo, kada jedan političar uđe u zatvor, na koji način to pratite? Evo, meni je baš. Evo, to je naravno, svi mediji su to prenijeli kad je Čobanković gulio krumpire u Caritas u Donjem gradu, jel, u Osijeku. Znači, taj dio, i ono što smo svi prenijeli kad je Čačić bio znači ono otvorenom, kad je kao igru golf u poluotvorenom. Iako naravno tu sad ono sve ovisi medijski kako to želiš prikazati. Znači to igralište na kojem je bilo je grba od krtice, milijardu komada, užasno igralište, jednostavno imao dva štapa i udarao, jel? Sada ćeš udarati loptu ili ćeš udarati golf, ali naravno povezivanje financijske moći i svega automatski, znači gledaš golf automatski, jel, to je ono, jel, da, možda ne teče ti med mlijeko, jel. Ovisi o medijskom prikazu, da, apsolutno. A dobro, ajde, koje bi ti recimo teme smatrao najzanimljivije kad reći o zatvorskom sustavu, koji zatvorenici ovako su tebi, ako ne govorimo o ovim političarima i najeksponiranijim zatvorenicima, odnosno ovi protiv kojih je podnešena kaznena prijava i protiv kojeg je naravno u toku i sud, koje su tebi ovako najzanimljivije priče kada reći o zatvorskom sustavu, odnosno ljudi koji su završili u zatvoru? Osim političara, naravno. Naravno, da. Ja sam odrastao u osječkom naselju Retfala. I ja isto. Eto, odlično. I naravno, među svojom generacijom i tu koji su blizu, bilo je onih koji su zastranili i koji su završili sa druge strane rešetke. Znači, malta ne sam na ti s njim, ali jednostavno onda je bilo čak i zanimljiva situacija da u fazi istrage, oni su u istražnom zatvoru, počinje suđenje, dovode ga znači stepenicama iz istražnog zatvora u županijski sud koji su praktički spojeni. Mi čekamo na ulazak u sudnicu i sad vidiš ga i pitam ga u jednom trenutku sasvim nepovo šta ima. On jednostavno podigne ruke i s lisicama, evo, ima. Tako da taj dio je ono. Što se tiče, ajmo reći, sitni kradljivci, par puta smo radili s njima, tu je znalo biti, ajmo reći, ono, zanimljivih otprilike situacija. Jel? Znači, što se tiče tih sitnih kradljivaca, to je jednostavno ljudi koji patološki idu u krađe. Uh-huh. To je njima jednostavno u krvi. I jednog smo pratili u tri sudska postupka. Poznanik. I svaki put ga je sudac pitao jel mislite vi stati, jel svaki put se kazna malta ne duplicira. Uh-huh. Jel ne može biti isto. Znači ti ukoliko si recidivisti u tome, znači jednostavno imaš problem. I ali jednostavno je rekao ono, to je kontra mene i ja nastavljam. Evo sad je 5 godina u zatvoru. Ajde ovako, zatvorenici, ljudi koji su izašli iz zatvora, mogu li njihove priče senzibilizirati javnost? Znači da ljudi ipak imaju suosjećanje s tim ljudima da su prošli određenu tešku životnu situaciju, pa nakon izlaska iz zatvora da kažu ljudi, da se prikaže i medijski njihova priča, kako su ljudi izašli iz zatvora, žele neku novu priču,
Pa može li se medijski javnost senzibilizirati uopće s tim ljudima, prikazati njihove životne priče na jedan pozitivan način? Što misliš o tome? Dvojako. Znači, svakom čovjeku treba pružiti šansu. Znači, on kad osluži kaznu, on je čist pred zakonom. Tako je. Znači, kao da si više se tvoj dosije briše i jednostavno ne postojiš, ti si isto kao i svaki drugi. Većina ljudi naravno ne želi javno progovarati o tome. Ne želi jednostavno da ga njegovo okruženje obilježi. Jer bez obzira što je on odslužio svoju kaznu, jednostavno će ljudi pričati o tome i neko će ga većina neće biti ajmo reći pozitivna u tome. Znači, bilo je par slučajeva ljudi koji su završili u zatvoru, koji su počinili tešku prometnu nesreću u kojoj je bilo poginulih osoba. I sad, dva, tri puta sam ja osobno baš pisao o tome. Čovjek je jednostavno nakon nekoliko nesreća koje su se dogodili odlučio uputiti poruku svim ljudima, znači, koji sjedaju za pijani za upravljač automobila skrive nesreću, da to ne čine, i to je ta priča je bila dobro primljena. Znači, u biti, evo, može se koristiti medijski ljude koji su prošli zatvorski sustav, koji su počinili kaznena djela, koji su izašli iz zatvora, radi prevencije budućih kaznenih prometnih djela i općenito kaznenih djela. I kriminal, jel? Naravno, ne sva kaznena djela, ali jednostavno, naravno da svim ljudima treba pružiti šansu. Evo, možemo i zaključiti za kraj kako bi to trebala biti uloga medija, da probaju ljude koji su prošli zatvorski sustav koristiti i u svrhu prevencije. Svakako. Evo, još jednom hvala lijepo Milanu i na ovom razgovoru. Milan Bugarić, urednik Crne kronike Glasa Slavonije, dugogodišnji novinar. Zanimljive teme, zanimljive priče. A naravno, u emisiju U fokusu, ja se nadam, barem još jednom će nam biti gost, ako ne i u buduće, na temu zatvorskog sustava, zatvorenika. Ali ja vjerujem, sljedeći put kad se budemo susreli, u još jednom ležernijem izdanju. Doviđenja. Hvala lijepo i doviđenja. University North, Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.